Dragi moji gledatelji, lijep pozdrav. Krećemo s još jednim studentskim gradom. Vrijeme je završnih kolokvija, seminara i ispita, pa vjerujem da ste u velikom poslu. No sada je vrijeme da ipak predahnete od knjiga jer smo za vas i danas pripremili brojne zanimljivosti, kao i korisne informacije. Također vas podsjećam kako nam svoje ideje, priče, pitanja i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Provjerite što smo vam pripremili. U ovotjednom studentskom gradu donosimo. Rezultati ankete pokazali 2070 studenata filozofskog protiv suradnje s KBF-om. Agronomski fakultet pomaže studentima u zaposlenju, centar za karijerno savjetovanje. Studentima ni loše vrijeme ne smeta. Održana je još jedna rekordna kampusijada. Na Filozofskom fakultetu u Zagrebu tjednima tinja nezadovoljstvo zbog prijedloga ugovora između Filozofskog i Katoličko-bogoslovnog fakulteta. Niz je aktivnosti koje studenti unatoč formalnim preprekama poduzimaju kako bi utjecali na prijedloge ugovora. Jedna od njih je i anketa koju je kroz dva tjedna ispunilo više od 2000 studenata Filozofskog fakulteta, izjasnivši se protiv bilo kakve suradnje s Katoličko-bogoslovnim fakultetom. Mišljenja studenata itekako su važna i moraju imati težinu pri donošenju odluka koje se tiču njih samih. Zaključci su studentskog zbora Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Naime, 108 studenata je odlučilo ispitati stavove studenata na svim odsjecima Filozofskog fakulteta, ujedinjeni u jednom, spriječiti upravu da potpiše suradnju s Katoličko-bogoslovnim fakultetom. Prvi korak je bio, su bile ankete na internetu, dakle to je bilo provedeno, ali nije prihvaćeno, odnosno na temelju tih anketa urudžbirani su dopisi fakultetskom vijeću, no uprava te dopise nije uvrstila ni raspravu o njima na dnevni red fakultetskog vijeća, niti je njih priložila kao materijale uz fakultetsko vijeće i što su htjeli poručiti da u biti to nije legitiman način izjašnjavanja, tako da je studentsko vijeće odlučilo napraviti jednu sustavnu anketu, jednu detaljnu anketu koja bi bila utemeljena u dobroj znanstvenoj metodi kako bismo onda na legitiman način isto iznijeli stav studenata. Tijekom same provedbe ankete koja je trajala dva tjedna i koje su profesori s odsjeka sociologije pružili podršku, studenti su nailazili na brojne prepreke kao i nerazumijevanje od čelne osobe fakulteta. Zašto se on toliko protivi? Očito je njemu iznimno u interesu da se ovi ugovori provedu. Koji su njegovi razlozi ne znamo, možemo samo nagađati, ali u svakom slučaju studenti su rekli što oni smatraju, a isto tako smatramo da je jedino kvaliteta fakulteta i normalan način funkcioniranja fakulteta moguć ako postoji dijalog i suradnja između zaposlenika, uprave i samih studenata kojih je ipak koji su ti koji konzumiraju te programe. Također nam dekan nije dao dozvolu da koristimo dvorane u te svrhe. Kao razlog je naveo novi početak rasprave o novim prijedlozima ugovora koji su tek nedavno došli. Na taj način nekako implicirajući da ti naši rezultati više ne vrijede, premda to nije slučaj iz razloga što je ona formulirana na takav način da uvijek vrijedi bez obzira na sam ugovor. Budući da na Filozofskom fakultetu studira više od 6000 studenata, anketa je provedena na 1/3, uzorak je reprezentativan i trebao bi imati važnost kod uprave fakulteta. Zaključci ankete su sljedeći. Studentsko vijeće je provelo anketu na više nego reprezentativnom uzorku, to je 2070 ispitanika, iako je reprezentativni uzorak primjerice 1000 za cijelu Hrvatsku. Dakle, velika količina studenata je u 70,3% tih studenata se izjasnilo bezuvjetno protiv sklapanja ugovora o izvođenju dvopredmetnih studija sa Katoličko-bogoslovnim fakultetom, što pokazuje u kolikoj mjeri se odbijaju ovi ugovori, dok je s druge strane bezuvjetno prihvatilo te ugovore samo 1,5% ispitanika. Tih 1,5% ispitanika većinom su studenti socijeka povijesti. Kako ističu studenti, ne žele bezuvjetnu suradnju s Katoličko-bogoslovnim fakultetom i u tome vide brojne posljedice, koje ne samo da bi se odrazile na studente neravnopravnost na tržištu rada, već i na kvalitetu nastave na ovom fakultetu. Na tom tržištu rada mi se zapošljavamo tako da izlazimo na natječaje na kojima onda dobijemo ili ne dobijemo posao. Oni se zapošljavaju odmah nakon fakulteta tako da ih biskup
biskupi postave na mjesto vjeroučitelja, dakle u školu točno odredi ko će ići, dakle ne idu na javni natječaj. I naravno da kada se u školi stvori potreba da za profesorom druge studijske grupe koje su oni studirali na Filozofskom fakultetu, praksa je takva, uzus je takav da će se naravno prvo zaposliti osoba koja već je u toj školi. Pa zapravo mislim da je najveći strah da bi to donijelo prilagodbu kolegija nekim, dakle, crkvenim stajalištima. To je, na primjer, posebno teško za, na primjer, smjerove poput antropologije koja se bavi, ne znam, evolucijom, a to je direktno suprotan stav crkve. Isto tako, znači, to je prilagodba tih znači, samih silabusa kolegija, samog izvođenja nastave, znači, dakle, odabiranje određene literature koja paše ili ne paše, isto tako direktno kasnije za tržište rada. Ipak, kako ističu studenti, od samih početaka pobune studenata protiv ovakve suradnje zabilježeni su i neki pomaci. Mi smo već sad imali jednu veliku pobjedu, a to je da su ugovori ipak malo prilagođeni onome što su studenti tražili. Dakle, nije ona najgora verzija ugovora koja je postojala. Ugovori su sad različiti po tome što moraju sudjelovati samo oni odsjeci koji su prihvatili takvu suradnju, dakle to ne uključuje sve odsjeke na Filozofskom fakultetu, nego samo one koji izglasaju za te ugovore. Isto tako ti ugovori moraju sad biti, ti odsjeci moraju pojedinačno biti navedeni isto tako u ugovoru. Regulirano je znači prijemni ispit je reguliran, dakle moraju se polagati prijemni ispiti na oba fakulteta. Koji su sljedeći koraci, informacije su dobivene iz prve ruke. Naši daljnji koraci su sada da se na odsjećkim vijećima angažiraju studentski predstavnici koji na tim vijećima imaju pravo sudjelovati u raspravi i glasati. Dakle, da se oni angažiraju i u skladu sa rezultatima ankete i sudjeluju u raspravi i u skladu sa rezultatima ankete i glasaju. A nakon toga nadam se da ovako jasno izražen stav da će utjecati i na raspravu na fakultetskom vijeću i da će svi članovi fakultetskog vijeća prepoznati da je ovo nešto problem u kojem studenti imaju jasno izraženo mišljenje i da će to mišljenje prihvatiti i usvojiti. Kako ističu studenti, na samom se fakultetu osjeti i puno drugačija atmosfera. Do 8. lipnja očekuje se izjašnjavanje uprave. Za vlastita prava studenti će se boriti i dalje, jer kako ističu, upravo je Filozofski fakultet nositelj kritičkog razmišljanja. Na kraju bi citirala dekana Previšića, onog trenutka kad počnemo sumnjati u snagu svojih ideja, te ideje počinju umirati. Kako bi studentima pomogli u pripremi za tržište rada, Agronomski je fakultet otvorio Centar za karijerno savjetovanje i organizirao prve dane karijera. Brojni stručnjaci studentima su na radionicama i predavanjima dočarali vlastita iskustva u pokretanju posla, uspjehe pojedinih tvrtki, te im na neki način približili poslovni svijet koji ih očekuje nakon diplome. Po prvi puta Agronomski je fakultet za sve studente organizirao Dan karijera. Saznati iskustva stručnjaka u raznim područjima poljoprivrede, dobiti priliku za zapošljavanje, čuti poslovna iskustva u pokretanju vlastitih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, samo su neke od mogućnosti za studente koji su posjetili radionice i predavanja na Danu karijera. Naši studenti kada završe fakultet, da se ne pitaju ajme šta ćemo sada, nego da ih doista pripremimo za to tržište rada. Tako da smo mi za njih organizirali prije ovog predstavljanja poslodavaca jedan čitavi ciklus radionica, od toga zašto je emocionalna inteligencija sve važnija u poslu, kako napisati životopis, kako se predstaviti poslodavcima. I nakon toga smo organizirali dakle, predstavljanje poslodavaca, s obzirom da je naša struka zaista široka. Imamo dakle 9 smjerova na preddiplomskoj razini koji se onda dalje šire na diplomskoj. Htjeli smo pokriti što više područja, dovesti što više poslodavaca kako bi studenti od njih čuli kakva je stvarna situacija na tržištu rada, što se traži i kako uopće uspjeti na tržištu rada. To smo organizirali kroz 2 dana, dakle danas i sutra. I znači organizirali smo razno razna predavanja gdje znači dolaze predstavnici OPG-ova i raznih tvrtki koji zapravo pričaju znači o znači kako su oni počeli, kako je njihova znači tijek karijere zapravo počeo, koji su bili njihovi motivacije, ciljevi i tako dalje. A to je zapravo znači sve u svrhu da potičemo studente, znači da se dobiju nekakvu ideju, znači nakon što završe znači, fakultet, većina njih ne zna što bi. I onda zapravo da se nekako potiče i da je nakon bacimo neku bubicu u uhu da mogu i sami svoj znači, napraviti neki posao.
kako razviti karijeru, gdje se zaposliti, koje je područje agronomije najperspektivnije, dio su informacija koje su studenti imali priliku saznati i upitati stručne predavače. Da vjerujem da će svako biti zanimljivo na svoj način. Evo, spomenula bih samo da na kraju cijeli taj ciklus dana karijera ćemo završiti sa jednim okruglim stolom što nas čini uspješnim. Također dovodimo poslodavce raznih zanimanja, ali također i sektora ljudskih resursa, tako da studenti mogu stvarno čuti kako se zaposliti, kako razviti svoju karijeru i opet da dobiju što više raznolikih iskustva i znanja. Upravo je dan karijera bio povod svečanom otvorenju Centra za karijerno savjetovanje. Naime, profesori i studenti u zajedničkom dijalogu odlučili su osnovati mjesto za sve studente kojima se bliži kraj obrazovanja. Fakultet im osim praktične nastave i teorijskih znanja nudi i dodatne vještine. Puno je tih stvari koje mi kroz nekakve formalne strukture, kroz studentsku referadu ne možemo zapravo obuhvatiti, a vidimo da je studentima važno. Možda neka treba i neka potpora, treba nekoga ohrabriti, treba ga osnažiti da ne odustane, tako nekako vidimo da je taj centar to mjesto. To je svakako centar koji okuplja i različite studentske aktivnosti, poput na primjer studenata tutora koje također imamo već 2 godine na fakultetu, dakle to su studenti koji su na neki način potpora našim novoupisanim studentima, pomažu im da se snađu. I također nekako sve ove aktivnosti poput dana karijera, dana otvorenih vrata, smotre sveučilišta, svugdje tu, dakle centar će imati svoje mjesto i vjerujemo da zaista će se pokazati korisnim. Mogu reći da su nam tu na neki način mentori i potpora bili naše kolege sa FOI-a koji također imaju takav centar. Godišnje ovaj fakultet upisuje više od 400 studenata koji studiraju na brojnim odsjecima. Kakva je situacija po izlasku s fakulteta i pronalaskom posla, te koji odsjek u posljednje vrijeme bilježi porast upisanih studenata? Informacije su dobivene iz prve ruke. Nekako čini mi se da na kraju svi oni se snađu, nađu svoje mjesto na tržištu rada. Nekad se dogodi da to baš i nije u struci, često puta je u struci. Naša struka je takva da tu je mogućnost samozapošljavanja i nekakvog poduzetništva dosta velika. Znači u slučaju da student kad završi ima takve afinitete, mislim da su tu dosta velike mogućnosti. Ono što se nekako u društvu smatra zanimljivijim, atraktivnijim, to je i studentima atraktivnije. Mogu recimo reći da studij hortikulture je uvijek jako zanimljiv, studij agrarne ekonomike također, studij krajobrazne arhitekture, ali i svi drugi naši studiji, oni su svi vrlo važni i potrebni zato što naravno naša osnovna djelatnost je proizvodnja hrane. Odlučili smo saznati i mišljenja i stavove studenata u fakultetu te zapošljavanju nakon završetka studija i dobivene diplome. Najveća prednost, ja bih rekla, ovog agronomskog fakulteta je što mogu sami svoju, znači, napraviti svoj posao, podići OPG, dakle svoju neku, ajmo reći, karijeru, postati sam svoj poduzetnik. A sad, što se tiče nekakvog zaposlenja, pa mislim, naravno, ima zaposlenja. Edukativna i zanimljiva predavanja svim posjetiteljima su bila više nego korisna. Kakvi su studentski planovi za budućnost? Jesu li ih predavanja motivirala na pokretanje vlastitog posla, pitali smo ovog studenta agronomije. Pa uglavnom čuo sam dosta mogućnosti koje me čekaju na tržište rada, znači o prednostima, o manama, o nedostacima i izazovima koje čine našu struku atraktivnu. Pa moja vizija je možda u budućnosti se baviti sa proizvodnjom nekoga, znači egzotičnog voća, nešto, introducirati nešto novo u Hrvatskoj što nemamo već do sada. I to, mislim, smatram kao jednu vrstu izazova. Budući da se mladi danas sve više okreću samozapošljavanju, entuzijazam i motivacija ovih studenata za vlastitim poslom ne čudi. A za one koji se još uvijek dvoume oko smjera u kojemu će krenuti u budućnosti, ovaj centar za savjetovanje izvrsna je prilika za rješavanje svih polemika. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Sveučilište u Zagrebu raspisalo je natječaj za upis u prvu godinu sveučilišnih preddiplomskih, integriranih preddiplomskih i diplomskih te stručnih preddiplomskih studija. Svi koji planiraju na srpanjski razredbeni rok prijaviti se trebaju do 18. srpnja. Fakulteti koji imaju dodatne provjere prijave će primati do 5. lipnja, ali s obzirom na to da postoji pokoja iznimka, datume možete provjeriti na webu fakulteta. Sve dodatne provjere posebnih znanja, vještina i sposobnosti na pojedinim će se fakultetima raditi od 13. lipnja do 7. srpnja, prema rasporedu koji će se naknadno objaviti na stranicama Sveučilišta u Zagrebu, kao i na stranici Postani student.
Sveučilište je ove godine osiguralo mjesto za 12.664 brucoša, što je 207 mjesta više nego lani. Bijela čajanka jednodnevni je događaj kojim će studenti kostimografije Tekstilno-tehnološkog fakulteta na edukativan način predstaviti rad studenata diplomskih studija Tekstilno-tehnološkog fakulteta u suradnji sa studentima srodnih fakulteta. Bijela čajanka će u jednom popodnevu ponuditi razne radionice na kojima će posjetitelji dobiti priliku vidjeti i ispitati vlastite vještine u kićenju šešira, izradi cipela, oslikavanju tkanina, izradi cvjetnih vjenčića, a moći će nešto i naučiti o kulturi ispijanja čaja i kave. Za one razigrane bit će ponuđene društvene igre, a dame i gospoda željna odmora moći će uživati u čitanju poezije ili opuštanju uz prepoznatljive melodije i šalicu mirisnog čaja ili kave. Kraj čajanke bit će obilježen projekcijom filma. Organizaciji su se priključili studenti Muzičke akademije, Akademije dramske umjetnosti i Akademije likovnih umjetnosti, kao i studenti Filozofskog fakulteta, koji će svojim vještinama i znanjem doprinijeti oživljavanju ovog jedinstvenog događaja, koji slavi dolazak proljeća i buđenje novog života. Bijela čajanka održit će se 19. svibnja od 16 do 23 sata na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Kampusijada, najveća studentska sportska manifestacija, okupila je na kampusu Borongaj rekordan broj zagrebačkih studenata koji su se natjecali u brojnim sportskim disciplinama. Osim natjecanja u košarci i nogometu, studenti su se mogli ogledati i u pikadu, obaranju ruke, kvizu znanja te drugim sportovima koji, osim natjecanja, potiču međusobno upoznavanje i druženje, što je i cilj manifestacije. Unatoč obilnoj kiši, brojni zagrebački studenti posjetili su kampus Borongaj, na kojem je održano najveće studentsko sportsko natjecanje, Kampusijada. Ovogodišnje izdanje sportske manifestacije okupilo je rekordan broj natjecatelja. Revitalizirali smo cijelu Kampusijadu 2014. godine jer smo smatrali da nema dovoljno aktivnosti sa studenta, općenito da im manjka aktivnosti sportske, da im fali zabave, da naprosto nedostaje nekakva manifestacija na kojoj će se na jedan dan okupiti svi ljudi, uživati, upoznavati se s različitih fakulteta, veleučilišta, visokih škola i eto, sad smo tu gdje smo. S razliku od prošle godine smo primili 400 prijava više, znači primili smo sveukupno 1347 prijava, što je nama rekord trenutno i jako smo ponosni na tu brojku, doduše malo kiša nas je ove godine spriječila, ali najhrabriji su se pojavili. Imamo oko 55 volontera ove godine. Ovu sportsku manifestaciju odlikuju brojni sadržaj i natjecanja, u kojima su se studenti, unatoč lošem vremenu, mogli ogledati. Neka natjecanja su klasični sportovi, dok su druga uvezena iz Sjedinjenih Američkih Država, zemlje poznate po raskalašenim studentskim zabavama. Imamo 20 disciplina, znači iza mene se nalazi stolni nogomet, imamo znači košarku, imamo nogomet, običan, imamo stolni tenis, imamo jamb, imamo briškulu, trešetu, kviz znanja, drugi kviz znanja, imamo za sve i svakoga, znači osoba ne mora biti talentirana da bi došla i natjecala se, može naprosto eto, sjesti i karta se. Imaju i ovi egzotični sportovi kao recimo sport. Da, beer pong smo odlučili ove godine uvesti jer evo, to je nekakva američka tradicija koja se kroz mala vrata ušuljala u Europu i ljudi su zainteresirani za to. Nećemo sada o motivima zašto se prijavljaju, ali za sada, eto,
Takmičenje su zabave i druženja, tako da je i ovo neki oblik zabave u kojoj normalno se treba znati samo piti i ubacivati lopticu. Osim natjecanja, Kampusijada studentima nudi mogućnost sklapanja novih prijateljstava. Definitivno je oblik druženja, oblik upoznavanja novih ljudi i to je nešto predivno. Vidite koliko ljudi ima, bez obzira na svu kišu, na svo vrijeme, ja sam rekla svakom od njih treba posebna medalja samo što su došli. Onda znate koliko volju imaju. Poznam mnoge ljudi iz organizacije, mnogo volontera poznajem, a i tu su mi same kolege, tako da tijekom cijelog dana sam s nekim kad ne igram, sam u društvu, u kompaniji, znači ovo je jedno neuobičajeno druženje ovdje na kampusu, pogotovo u ovim vremenskim uvjetima. Studenti su imali priliku natjecati se u grupnim individualnim sportovima i barem na kratko zaboraviti na fakultetske obaveze. Ovo je prava prigoda za tako nešto, da nisu samo druženja na fakultetu, s obzirom na brojne obaveze, ovo nam je stvarno olakšavajuće. Ovo je prilika da malo ljudi zaborave na faks, da zaborave na ovo vrijeme kad su kolokvi ispiti, da se malo opuste i da isprobaju neki drugčiji način od sjedenja u kupama, da malo pruže noge. Prepoznavši studentsko zalaganje za sportske sadržaje, potporu ovakvim događajima sportskog karaktera, dale su mnogobrojne sastavnice Zagrebačkog sveučilišta, što studenti pozdravljaju. Lijepa ideja potekla je od studentskog zbora Hrvatskih studija još davno 2009. pa je održano. Sad smo to obnovili već treću godinu za stopce. Sudjeluju svi fakulteti koji su na kampusu i to je uglavnom studentski angažman, mi to potičemo koliko god možemo, ako treba i pomalo financijski. Evo, jedno što nismo danas mogli pomoći oko vremena. I Hrvatski studiji, i ERF, i Promet, znači sva tri fakulteta su zajedno organizatori cijele Kampusijade i pružaju iznimnu potporu i organizaciji i studentima općenito i potičem sve fakultete da to rade. Ova manifestacija nije samo sportsko nadmetanje studenata u raznim sportovima, već ima i humanitarni karakter. Imali smo 10 sati edukaciju, znači o osobama s invaliditetom. Imamo Konfucijev institut koji će učiti studente kako zapravo pisati na kinesku pismu svoje ime i kako lijepo pisati. Prikupljamo, imamo znači humanitarnu akciju koju prikupljamo sredstva za djevojčicu koje fali, znači operaciju. Jedinstveni slučaj u Hrvatskoj, znači, i ne može koristiti obje ruke istovremeno, tako da smo pozvali njenu majku tu koja ima šator. Obilne padaline nisu omele zagrebačke studente da se natječu u brojnim sportovima, da se druže, ali i sklapaju nova prijateljstva, što je i cilj ove manifestacije. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili studenti Fakulteta političkih znanosti na televiziji Student. Bok ljudi, ovog tjedna u rubrici Studopis javljamo vam se iz studentskog restorana Savska. U ovoj menzi hrani se većina zagrebačkih studenata, prvenstveno zbog njene lokacije koja je svima na dohvat ruke. Studenti mogu birati između ekspres restorana i velikog restorana. Posluživanje hrane u velikom restoranu vrši se putem lijeve i desne linije posluživanja. Međutim, ovih dana studenti se pitaju zašto je desna linija zatvorena. Prema informacijama koje smo dobili od sanacijskog upravitelja studentskog centra Mirka Bošnjaka, SC je trenutno suočen sa prevelikim brojem zaposlenika koji su na bolovanju. Kako studenti ne bi osjetili prevelike promjene i ostali zakinuti zbog zatvaranja linije, restorani rade bez pauze od 15 do 16 sati. Primijetio sam da je desna linija zatvorena i gužve jesu poprilično veće. A što se tiče izbora i dalje kakav je bio, nema tu nekog ni poboljšanja ni pogoršenja. Ne jedem tako često u SC-u, tako da mi to ne smeta toliko. Što reći, u stvari ne znam, osim da sam stvarno jako razočarana i se stvarno velike gužve stvaraju. Dosta su često velike gužve i veliki redovi i kad je bilo desna linija, ipak je to razvodnilo se. Bilo je lakše doći na reda. Kak smo studenti, imamo puno obaveza, puno posla. Tu dođemo da budemo čim prije gotovi, da ne moramo kuhati. Prema riječima gospodina Bošnjaka, a glede rješenja problema, predviđene su mjere pomlađivanja kadra gdje će se i studenti moći zaposliti kao pomoćni radnici. Još jedan studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim minutama. Sve svoje ideje, pitanja i priče šaljite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv, a sve prijašnje emisije pogledajte u videoteci na portalu Mreže. Želim vam ugodan ostatak tjedna i do idućeg četvrtka. Lijep vam pozdrav!